U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji, i ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje, Neka mi bude po riječi tvojoj. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala I prebivala među nama. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, Blagosloveni postanemo obećanja Hristovi. pomolimo se. Milost tvoju molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu, slavi uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, Kako jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, Kako jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, Kako jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Od srca pozdravljam sve vas, draga braćo, biskupijski svećenici i redovnici, članovi prezbiterija naše Đakovačko-osječke nadbiskupije, koji smo se danas okupili u Đakovu na našoj redovitoj korizmenoj duhovnoj obnovi u ponedjeljak poslije prve korizmene nedjelje. Među nama na osobit način pozdravljam našega nadbiskupa u miru, monsinjora Marina Srakića, pozdravljam i voditelja naše duhovne obnove, prečasnoga gospodina Anđelka Koščaka, rektora nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa u Zagrebu, pozdravljam monsinjora Fabijana Svalinu, ravnatelja Hrvatskoga Karitasa i Hrvatske katoličke mreže, te monsinjora doktora Ivicu Pažina, ravnatelja Nacionalnog katehetskog ureda Hrvatske biskupske konferencije. Pozdravljam i sve članove prvostolnog kaptola Svetoga Petra, odgojitelje u bogoslovnom sjemeništu i profesore Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu, sve svećenike u središnjim nadbiskupijskim ustanovama, sve vas dekane, župnike, župne vikare i kapelane, naše umirovljene svećenike, đakone, časne sestre i sve suradnike. Osobita mi je rado što među nama danas mogu pozdraviti tajnika apostolske nuncijature u Zagrebu, monsinjora Januša Blahovijaka, koji je ovdje među nama u ime apostolskog nuncija u Republici Hrvatskoj, monsinjora Giuseppea Pinta. Monsignore Blahovijak, dobro nam došli s radosnom viješću za našu Đakovačko-osječku nadbiskupiju. Još prije nepunih 6 godina, prigodom objavljivanja vijesti o mome imenovanju za nasljednika našega nadbiskupa u miru, monsinjora Marina Srakića, novinari su spontano odmah u ovoj dvorani postavili pitanje tadašnjem apostolskom nunciju, monsinjoru Alessandru Deriko, hoćemo li uskoro dobiti novoga pomoćnoga biskupa. To je spontano pitanje bilo i odraz raspoloženja te očitovanje realne potrebe da naša nadbiskupijska zajednica ima ne samo jednog, nego više aktivnih biskupa. Dugo smo čekali da stigne ne samo pozitivan, nego i sasvim konkretan odgovor Pape Franje na tu našu potrebu. Pozdravljam zato i sve vas predstavnike medija,
pozdravljam ovaj blagoslovljeni dan i onoga koji nam dolazi u ime Gospodnje. Monsignore, vas molimo da uzmete riječ i da nas sve obradujete odlukom Pape Franje. Hvala lijepa. Dakle, u odsutnosti apostolskog nuncija čast mi je obavijestiti vas da je Sveti Otac Franjo imenovao monsignora Ivana Čurića, dosadašnjeg generalnog vikara ove nadbiskupije, pomoćnim biskupom iste nadbiskupije. Izrečem svoje čestitke novo imenovanom biskupu Ivanu Čuriću, nadbiskupu Đuri Kranjiću. Pljesak znači da Sveti Otac je pogodio dobro. Čestitam nadbiskupu Marinu Srakiću, prezbiteriju i cijeloj nadbiskupi. Hvala lijepa. Preuzvišeni gospodine biskupe Ivane, radosni smo zbog vas i Bogu zahvalni. U ime nadbiskupa Marina i svih nas ovdje okupljenih, u ime čitavoga našega prezbiterija, u ime Bogu posvećenih osoba, đakona i svih vjernika i 153 župe naše Đakovačko-osječke nadbiskupije, u ime svećenika, časnih sestara i vjernika laika koji djeluju u središnjim nadbiskupijskim ustanovama, u ime zajednice Bogoslovnog sjemeništa i akademske zajednice Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu, u ime prvostolnog kaptola, umirovljenih svećenika vjeroučitelja, župnih kateheta i pastoralnih suradnika, čestitam na imenovanju naslovnim biskupom Tele i pomoćnim biskupom naše Đakovačko-osječke nadbiskupije. Znakovito je da je naš novi pomoćni biskup upravo na današnji dan prije 30 godina bio zaređen za đakona. O imenovanju pomoćnog biskupa razgovarao sam ubrzo nakon preuzimanja službe dijecezanskog biskupa s tadašnjim apostolskim nuncijem u Republici Hrvatskoj. Nunci je smatrao da sam ja još mlad, da je naš umirovljeni nadbiskup monsignor Srakić relativno dobroga zdravlja i da je zasigurno voljan pomagati prihvaćajući predvođenje krizmenih i drugih crkvenih slavlja po župama, te da pomagati upravi nadbiskupije može i zato imenovani svećenik. Osobno sam zahvalan našem umirovljenom nadbiskupu monsignoru Marinu Srakiću što on kroz svih ovih 6 godina neumorno, velikodušno i samozatajno prihvaća obveze te obavlja pomalo službu pomoćnog biskupa. Spreman je uvijek otići na župu i predvoditi neko svečano euharistijsko slavlje. Gotovo svake nedjelje on je u nekoj župi. Kad dođe vrijeme krizmi, spreman je prihvatiti i po 2 krizme dnevno. No on je ne samo zrela, plemenita i dobra osoba, nego iznimno mudar čovjek i biskup. I zato je prihvaćao samo pomoć u službi posvećivanja i naučavanja, ali ne i u službi upravljanja. I ako dođem k njemu i zamolim ga za neki savjet ili mišljenje, on mi iskreno kaže što o tome misli. A onda mi 3 puta ponovi: ja sam ti rekao što mislim, ali nemoj da te to sada uvjetuje. Ti si sada nadbiskup, ti o svemu promisli, savjetuj se i s drugima i ti na kraju donesi odluku. Budi slobodan od mene i od mojih razmišljanja i nemoj slučajno pasti u napast da mi dođeš tumačiti zašto si donio drugačiju odluku od onoga što sam ti ja rekao. Moje vrijeme je prošlo, govori on, i ne bi bilo dobro da sve i dalje bude po starom.
I ja molim za tebe da ti, dragi Bog, dade svoga duha, jer novo vrijeme sigurno traži i neka nova rješenja. Ja mogu kazati da je divno imati takvoga savjetnika i do sada stvarno velikoga pomoćnika. No iskustvo je istodobno pokazalo da je u službi upravljanja, iz čega se nadbiskup Marin potpuno povukao, ipak potrebna pomoć s autoritetom biskupa. Vi svećenici, a i vjernici laici, kad traže termin, očekujete da vas primi, sasluša, s vama promišlja i da vas dalje prati biskup. U ostvarenju sinodskih smjernica, u župnom pastoralno-katehetskom djelovanju, u ostvarenju evangelizacijske intonacije, misijskoga pristupa i u iskoracima prema društvenim i religioznim marginama, na što nas ustrajno poziva i Papa Franjo, kako vi svećenici, tako i vjernici laici očekujete i molite prisutnost i podršku svoga biskupa, te da iza vaših odluka, nastojanja i koraka stoji i da vas štiti njegov autoritet. Raskršćanjena sredina, sekularizirani mentalitet, umnožene vaše svećeničke obaveze, život pod povećalom, u veoma kritičkom, a ponekad i u neprijateljskom okruženju, zahtijevaju od svih nas dodatnu duhovnu snagu, a istodobno i evanđelsku mudrost i evanđelsku bezazlenost, duhovnu i emocionalnu stabilnost i zrelost, teološku potkovanost, pastoralno i katehetsko umijeće, očekuje da budemo ljudi molitve i kontemplacije, istodobno ljudi od pastoralne zauzetosti i akcije, a iznad svega ljudi dobrote i ljubavi. To zahtjeva i pretpostavlja i naš ozbiljan rad na sebi, prikladnu, domišljenu i sustavnu, duhovnu i teološku, te pastoralno-katehetsku formaciju, novi žar srca, nove metode i nove izričaje, naše trajno obraćenje i autoevangelizaciju. Osijek kao najveći grad u našoj nadbiskupiji i crkvenoj pokrajini, te drugo sjedište nadbiskupije s konkatedralom i vikarijatom, sa sveučilištem i drugim znanstvenim, kulturnim, odgojnim i prosvjetnim ustanovama je započet, ali nipošto dovršen pastoralni izazov koji zasigurno traži još veću prisutnost biskupa, čime je još nadbiskup Marin opravdavao svoje traženje drugoga pomoćnoga biskupa. Tu su i druga dva regionalna centra te županijska sjedišta, Slavonski Brod te Vukovar s Vinkovcima sa svojim pastoralnim izazovima, potrebama i mogućnostima. Žetva je dakle velika. Nema dostatan, ali ipak ima lijep broj svećenika i radnika u našoj nadbiskupiji. Ali je tražila još barem jednog pomoćnog biskupa i njegovu prisutnost, osobito u upravljanju, među svećenicima u njihovom pastoralnom radu i u službi ljubavi. I zato sam na temelju petogodišnjega djelovanja uz svesrdnu pomoć nadbiskupa Marina u službi posvećivanja i suradnju generalnog vikara u službi upravljanja, pri čemu se pokazalo da je generalnom vikaru svu njegovu dobru volju i zauzetost za puni uspjeh potreban i autoritet biskupa, i mi smo navikli da smo imali pomoćnog biskupa uvijek u biskupiji, odlučio ponovno zamoliti imenovanje pomoćnoga biskupa. Zahvaljujem našem aktualnom apostolskom nunciju, monsignoru Giuseppeu Pinto, za njegovo razumijevanje i podršku mojoj molbi, koju sam u travnju prošle godine preko nuncijature uputio papi Franji. I, dragi monsignore, jednako tako zahvaljujem i vama, jer sam i kod vas jednako tako nailazio na razumijevanje i podršku i dobru suradnju. Izričem danas svoju veliku zahvalnost trojedinom Bogu za dar pomoćnoga biskupa našoj Đakovačko-osječkoj nadbiskupiji i meni osobno, te radosno kličem: veliča duša moja Gospodina.
Monsignore Blahovijak, molim vas da izraze zahvalnosti i radosti čitave naše nadbiskupije prenesete preuzvišenom apostolskom nunciju, kongregaciji za biskupe i nadasve papi Franji. Hvala i svima onima koji su sudjelovali u procesu koji je prethodio ovome imenovanju. Preuzvišeni gospodine biskupe, dragi brate Ivane, radostan sam što je papa Franjo našim pomoćnim biskupom imenovao upravo tebe. Božja nas je providnost povezala od naših sjemenišnih dana. Iste smo 1987. godine bili poslani na studij na Papinskom sveučilištu Gregorijana u Rimu. Ti kao bogoslov, a ja kao svećenik. Tih su godina naše poznanstvo iz sjemeništa odavde u Đakovu i pripadnost istoj biskupiji prerasli u prijateljstvo koje se razvijalo i koje traje sve do danas. I ne naše prijateljstvo, nego tvoje brojne ljudske vrline i svećeničke kreposti, tvoja duhovnost i ljubav prema crkvi, tvoja pastoralna zauzetost i ljubav prema liturgiji, tvoj angažman kao dugogodišnjega odgojitelja u bogoslovnom sjemeništu, tvoja župnička i dekanska služba u Slavonskom Brodu, bile su u očima brojnih svećenika s kojima sam se savjetovao temelj njihove jednodušne podrške da ti povjerim službu generalnog vikara. I posljednjih 6 godina bio si mi tako prvi suradnik i doista mudri savjetnik na kojega sam se mogao u svemu osloniti. Vjerujem da su te iste tvoje vrline i kreposti te preporučile i za imenovanje pomoćnim biskupom. Istina, iznenađivali smo se obojica kad smo tek nakon tolikih godina prethodnog prijateljstva i suradnje, kroz tu najnoviju tjesnu suradnju proteklih godina u službi biskupa i generalnog vikara, otkrivali koliko smo nas dvojica u stvari i različiti. Kako različito razmišljamo, gledamo, reagiramo i djelujemo, kako nam je različita dinamika djelovanja i donošenja odluka, ali i kako su naše razlike ne samo opterećenje, nego prije svega pravi blagoslov. Kako za nas obojicu, tako onda vjerujem i za one kojima smo poslani. Kako smo u stvari komplementarni, kako nas razlike obogaćuju i čine širima te cjelovitijima i kako treba cijeniti i poštovati posebnosti i originalnost svakog svećenika i svakog suradnika te različitih osoba i skupina u crkvi i u društvenom životu. Radujem se zato nastavku naše zajedničke molitve za nadbiskupiju i vjernike kojima smo poslani i to mi je bilo osobito lijepo iskustvo da smo osobito navečer, tad smo imali više vremena i mira, često zajedno molili za naš prezbiterij i Bogu posvećene osobe, za bogoslove i nova svećenička i redovnička zvanja, te za mudrost i svjetlo Duha Svetoga pri donošenju odluka. Radujem se što ćemo sada suradnju nastaviti i na nov način, kao braća u episkopatu i blagoslivljam Boga koji te stvorio i koji te takvoga kakav jesi sada daruje na nov način našoj nadbiskupiji Đakovačko-osječkoj. Slavon darujete i našoj Slavonskoj crkvenoj pokrajini, Hrvatskoj biskupskoj konferenciji i meni osobno kao dragoga brata i suradnika u službi pomoćnoga biskupa. Neka te, dragi Bog, i dalje nadahnjuje, krijepi i vodi, neka te štiti i prati zagovor Blažene Djevice Marije i u novoj biskupskoj službi. Čestitam ti, te radosno kličem i molim ad multos annos. Dragi i poštovani nadbiskupe Đuro, dragi nadbiskupe Marine, poštovani monsignore Blahovijak,
draga braćo svećenici i đakoni, redovnici i redovnice, poštovani medijski djelatnici, sva draga braćo i sestre. Kad se u kršćanskim zajednicama nekoga izabire i postavlja u novu službu, osobito prigodom ređenja, znakovito se i u samome obredu postavi pitanje je li prikladan i pripravan. Kršćanski istok u tim zgodama uzima riječ aksios, dostojan. Kad danas stojim pred vama u ovoj prigodi imenovanja na službu Đakovačko-osječkoga pomoćnoga biskupa, dolaze mi u srci riječi 139. psalma. Gospodine, proničeš me svega i poznaješ. Znani su ti svi moji putovi. Osjećam svoje nedostatnosti. Hoću li znati krijepiti umorne, blizinom podizati srca slomljena? Ipak, sjetim se kako u Euharistiji svakodnevno molimo, Gospodine, nisam dostojan. S tim stavom poniznoga pričesnika, što ga svakoga dana obnavljamo, stojim i danas pred novom službom u crkvi koja mi se povjerava. Drago mi je što je današnji dan bremenit i vrijednim spomenima. Na današnji je dan 2002. godine preminuo sluga Božji kardinal Franjo Kuharić. Ove se godine spominjemo 100. obljetnice njegova rođenja, kao i iste obljetnice rođenja našeg biskupa Ćirila Kovsa. Kad je naše bogoslovno sjemenište u Đakovu proslavljalo svoju 175. obljetnicu, javio se svojim posebnim pismom kardinal Franjo. U kratkom poticajnom razlaganju o svećeništvu stajala je i rečenica: Božji su svećenici, radost Božjega naroda. Uvijek sam osjećao da je u tome izrečena ona najdublja relacija našeg identiteta, istodobno otajstvena i sasvim konkretna. Spominjem se danas i dana svoga prvoga ređenja, kad sam prije 30 godina u crkvi imena Isusova Il Gesù u Rimu primio đakonski red. Još je jedan spomen upisan u današnji dan, i to na životnom putu pape Franje, koji je na današnji dan 1958. godine započeo svoj redovnički novicijat i ušao u red družbe Isusove. Njemu danas izražavam svoju duboku zahvalnost i poštovanje, te obećavam zajedništvo u službi navještanja i svjedočenja radosti Božje ljubavi, tog bogatstva koje svijet sam sebi ne može podariti. Srdačnu zahvalnost izražavam i njegovu predstavniku u našoj domovini, apostolskom nunciju, nadbiskupu Giuseppeu Pintu, te tajniku nuncijature, monsignoru Janušu Blahovijaku. Dragi nadbiskupe Đuro, i moja nova služba bit će oslonjena na tvoju službu pastira naše nadbiskupije. Zahvaljujem na povjerenju s kojim si kao nadbiskup prihvatio ovo imenovanje i na ohrabrenju koje si mi odmah pružio. Od sada ću trebati još jasnije i snažnije biti na pomoć u vodstvu i usmjeravanju pastoralnog djelovanja naše nadbiskupije, koja suradnjom svećenika i vjernika laika nastavlja raznovrsna djela evangelizacije i apostolata, stojeći danas i pred novim, nimalo lakim izazovima. S jednakim osjećajem pristupam i vama, dragi nadbiskupe Marine, zahvalan za vaš očinski primjer i podršku. Draga braćo svećenici, upravo me pogled na vas ispunja strahopoštovanjem prema službi koja mi se povjerava. Među vama, mlađima i starijima, toliko je vrijednih darova i dijela zbog kojih, mogu reći, na različitim područjima sjaji i ime naše nadbiskupije. Bilo da je riječ o pastoralnom radu, svećeničkoj požrtvovnosti i ustrajnosti, organizacijskoj okretnosti, teološkom studiju, duhovnosti ili umjetnosti. Jesam i želio bih uvijek ostati jedan od vas. Kad smo se kao Đakovačka i Srijemska biskupija
o velikom jubileju 2000. godine bili okupili na Euharistijskom kongresu u Osijeku, u poklonu presvetom sakramentu izrekli su molitvu i predanje predstavnici svih članova Božjega naroda, dijete, mladić i djevojka, supružnici, starac i starica, redovnik i redovnica, presbiter i biskup, zapravo sva zajednica crkve. A nekoliko godina kasnije, 7. lipnja 2003. godine, dočekali smo u našoj biskupiji papu svetoga Ivana Pavla II. I to s geslom u zajedništvu Kristova poslanja. Da, u tom živom i radosnom, zahtjevnom i požrtvovnom poslanju sa svim članovima crkve želim ponisna srca sudjelovati i svojom novom službom. Od srca se preporučujem u vaše molitve, u molitve svih naših župa, redovničkih zajednica i svih vjernika, posebno bolesnika. Nadbiskupa Đuru molim da me blagoslovi, a vas, draga braćo, pozivam da se radosno okrijepite jednim malim dijelom i meni na diku. Hvala vam, živjeli.